Hvala svima. Prije svega htjela bih reći da mi je iznimno drago što evo mogu danas s vama podijeliti svoje znanje i svoje ideje. A ono što ću ja vama danas kroz svoje izlaganje pokušati napraviti i odgovoriti na pitanje možemo li zaustaviti starenje. Naime, svakodnevno smo zatrpani reklamama, bilo sa televizije ili iz novina ili sa reklamnih plakata, o raznim kremama koje mogu izbrisati bore, usporiti ili čak zaustaviti starenje kože i učiniti nas generalno mlađima. No, pravo pitanje je možemo li stvarno zaustaviti starenje? To je pitanje koje intrigira ljude i pogotovo znanstvenike već dugi niz godina, ali u zadnjih 10 godina, zahvaljujući napretku znanosti i tehnologije, znanstvenici su dobili puno bolji uvid u procese koji se dešavaju u našem organizmu za vrijeme normalnog starenja. Da bi vam ja mogla malo bolje približiti te procese i nove pronalaske do kojih su znanstvenici došli, moram vas prvo upoznati sa osnovnom gradivnom jedinicom svakog živog bića, a to je stanica. Naime, ljudski organizam je sastavljen od milijuna i milijuna stanica i svaka od tih stanica se neprestano dijele i umiru. Stanice koje umiru bivaju neprestano zamijenjene novim stanicama, a te nove stanice potječu bilo od onih stanica koje se još uvijek nisu izgubile svoju sposobnost dijeljenja, ali isto tako postoji u svakom našem organizmu zaliha tjelesnih matičnih stanica koje nam daju zalihu novih stanica. Broj tih tjelesnih matičnih stanica je nažalost ograničen i jedan od uzroka starenja može biti to što s vremenom mi izgubimo tu zalihu matičnih stanica, ona se sve više i više smanjuje, te zbog toga naša tkiva i organi više ne mogu biti pravilno regenerirani i mi polako starimo. No, vratimo se mi ovoj našoj stanici. Svaku stanicu možemo zamisliti kao malu tvornicu. I svaka ta mala tvornica se sastoji od niza različitih odjeljaka. Svaki taj odjeljak funkcionira zasebno, ali svi skupa pridonose normalnom funkcioniranju stanice. Ja vam sad neću ići baš u neke detalje što svaki od ovih odjeljaka radi i znači, nego ću se samo fokusirati na, za mene, najvažniji odjeljak stanice, a to je stanična jezgra. Zašto je stanična jezgra toliko važna? Zato što se u našoj staničnoj jezgri nalazi molekula života, a to je svima dobro znana molekula DNA ili DNK. Zašto je molekula DNA tako važna? Zato što se u njoj sadrži informacija koja se naziva genetički kod i ta informacija zapravo nas čini onakvim kakvima jesmo. Ona određuje našu boju kože, boju kose, boju očiju, ali nažalost i predispozicije za određene bolesti. Taj genetski kod je sastavljen od naizgled nasumičnog broja 4 različita slova, a to su A, C, T i G. I svaki taj genetski kod, svaka ta nasumičnost, recimo pod navodnim znakovima, je jedinstvena za svako živo biće. Iako naizgled nasumičan, genetski kod mora biti strogo, strogo kontroliran zbog toga što i najmanja greška u genetskom kodu može dovesti do događaja koji se naziva mutacija. I to otprilike izgleda ovako. Samo jedno slovo genetskog koda se promijeni, što može dovesti naravno do bolesti. Zanimljivo je to što se mutacije svakodnevno događaju u našem organizmu, ali stanice sadrže sofisticirane mehanizme kojima se te mutacije popravljaju. Ali ipak, unatoč tome svemu, nekad mehanizmi zakažu i mutacije mogu rezultirati nastankom bolesti, kao što je, na primjer, vama svima dobro poznat rak. Zašto je onda stanična jezgra toliko važna? Zato što ona štiti naš genetski materijal od mutacija. Najvažniji dio naše stanične jezgre je zapravo jedan proteinski omotač koji se nalazi skroz ovdje na periferiji jezgre. I taj proteinski omotač daje mehaničku potporu našoj jezgri i drži jezgru ovako lijepom, okruglom, sretnom i zdravom. Naime, prije 10 godina otkrivena je jedna od mutacija koja utječe baš na taj
izrazito važan proteinski omotač naše jezgre. Ta mutacija se događa u onim prvim trenucima razvoja ploda i, nažalost, dovodi do nastanka bolesti preuranjenog starenja koja se naziva progerija. Ono što se dešava za vrijeme bolesti je da, za razliku od naše zdrave stanice, koja ima ovaj lijepi omotač jezgrenog proteina koji je izrazito važan za našu staničnu jezgru, u djeci oboljele od progerije, taj protein je zbog mutacije promijenjen i jezgri se desi ovo. Jezgra izgleda kao da ste uzeli komad papira i samo ga zgužvali i, naravno, takav oblik jezgre utječe na naše stanice i na organizam. Progerija, kao što sam rekla, nastane tijekom razvoja ploda. I djeca koja se rode sa progerijem su na izgled zdrava, ali prve simptome bolesti počinju pokazivati u prvoj godini života. To su zaostatak u rastu, gubitak tjelesne težine, nakon čega njihov organizam počinje ubrzano stariti. Nakon završenih 5 godina, ta djeca imaju tijela 50-godišnjaka. Ja sam imala izuzetnu čast da prije 2 godine na jednom kongresu u Americi upoznam neku djecu oboljelu od progerije i izuzetno je važno za napomenuti da su ta djeca izuzetno normalnih mentalnih sposobnosti. One su, kao i sva normalna zdrava djeca, vole se igrati, vole se svađati sa svojim braćom i sestrama, vole se maziti sa svojim roditeljima, ali isto tako imaju i želje imaju želje i nade. Ovako izgledaju djeca koja su oboljela od progerije. Naprimjer, Devin je 18-godišnji mladić s porijeklom iz Kanade koji želi postati pilot i zato što želi vidjeti svijet. Sam je, nažalost, preminio prije godinu dana u dobi od 17 godina, ali svojim je vedrim duhom i pozitivnim stavom nadahnjivao ljude diljem svijeta. I Megan je danas 14-godišnja djevojčica koja je na ovoj slici imala 12 godina i voljela je pisati i rekla je da bi htjela biti pisac. Što se događa u tijelu djece oboljele od progerije da one ubrzano stare i da izgledaju tako kako izgledaju? Naime, isti oni procesi koji se dešavaju u zdravom organizmu za vrijeme normalnog starenja. Ta djeca počinju gubiti kosu, počinju gubiti potkožno masno tkivo, prestaju rasti, kosti im postaju krhke i lomljive, oboljevaju od vrlo teške osteoporoze i arterioskleroze, koja na posljedku dovodi do začepljenja krvnih žila i najčešći uzorak smrti kod takve djece je masivni srčani ili moždani udar. To je, naime, i najčešći uzrok smrti osoba starije životne dobi. Čemu je onda poveznica između progerije i normalnog starenja? Naime, znanstvenici su nakon dugotrajnih znanstvenih istraživanja pronašli da je ovaj promijenjeni jezgreni protein koji se nakuplja u stanicama bolesne djece isto prisutan u stanicama zdravih ljudi starijih od 60 godina. I nakupljanje tog mutiranog proteina uzrokuje proces starenja. Kako onda možemo pronaći ključ vječne mladosti i lijek za ovu tešku bolest? Ključ je u tome da se pokušavamo riješiti tog zločestog proteina koji se nalazi u stanicama djece i nakuplja u starijoj dobi. I to je glavni cilj na čemu ja i moje kolege znanstvenici danas pokušavamo raditi. I postoji jedan vrlo sofisticiran način na koji se to može desiti. Naime, svaka stanica ima obrambene mehanizme kojima se želi riješiti proteina koji su za nju otrovni, kao što je, na primjer, protein koji uzrokuje progeriju. I ono što mi možemo učiniti je natjerati, odnosno pomoć našim stanicama da se riješe tog proteina i na taj način izliječiti progeriju i, naravno, usporiti starenje. Nažalost, još takva metoda liječenja nije
mi je poznata, ali postoje određene naznake da bi uskoro mogli izliječiti progeriju, što bi naravno onda utjecalo i na starenje cijele populacije. I za kraj, jesam li vam odgovorila na pitanje da li možemo zaustaviti starenje? Nažalost, još uvijek ne, ali sa razvojem novih terapija i novih spoznaja o bolesti ubrzanog starenja mogli bi onda doprinijeti i pomlađivanju populacije. No pitanje je da li stvarno želimo živjeti 100 do 200 godina ili se držati one stare izreke na mladima svijet ostaje. Hvala. Hvala, Sandri.